Pa super mi je bilo na turnire. Da, kako je bilo igrati? Malo ste igrali pomiješano, djevojčice, dječaci? Pa bilo mi je lijepo igrati i stvarno sam se zabavila. Evo, danas je dan žena i ovaj turnir promovira ravnopravnost i jednakost u sportu i nogometu, znači da jednako vrijedi za djevojčice i dječake. Koliko ovo drugačije od inače kad igrate utakmice djevojčice sa nogometom? Pa ovo mi je nekako bolje zato što dječaci malo bolje znaju igrati od nas jer su oni ipak dečki. A i volim igrati sa svojim igračicama, pa okej mi je sad. Dobro, super. Imaš neku poruku za sve ljude na temu nekakve jednakosti i ravnopravnosti? Pa imam jedinu poruku da to što smo različiti i drugčiji od drugih, da to ne znači da su neki manje vrijedniji od drugih. Ovo je hvale vrijedan turnir gdje su djevojčice i dječaci pokazali zajedništvo i ravnopravnost u sportu. Evo Marija, danas održan turnir u organizaciji ŽNK Dinamo uz potporu zaklade Nema predaje s ciljem promocije ravnopravnosti spolova i jednakosti. Neki komentar nakon završetka evo turnira na kojem je sudjelovalo stotinjak djece. Prije svega drago mi je da je uspio, drago mi je da je u ovu svrhu za dan žena i da se okupio veliki broj i dječaka i djevojčica i da je prezentiran turnir najbolje. I danas je poslužilo vrijeme, ali prije svega da je označen dan na pravi način. Pozvali ste i neke partnerske škole s čime ste pokazali također jedno zajedništvo u kontekstu nogometa i ovakvih druženja. Da, je, slažem se. Pozvali smo Ponikve, Sesvetski Kraljevac i pozvali smo i Goricu, tu je i Kerver, tako da evo, pet klubova koji uvijek su u suradnji s nama i dolaze na sve naše aktivnosti. Nekako smo baš u svrhu te jednakosti napravili da svako dijete dobije nekakav suvenir nagradu, znači nema različitih, ima naravno pobjedničke ekipe, ali svi su dobili iste poklone, da im baš pošaljemo poruku neke jednakosti u sportu. Da, pa to je lijepo, evo i zahvala i tebi i zakladi da se moglo odvojiti da svako dijete dobije poklone i zaista pokloni su jako lijepi i kvalitetnije. I neka poruka možda javnosti i u sportu i u društvu na temu jednakosti i ravnopravnosti općenito? Pa iskreno, znači, ravnopravnost u svakom slučaju. Jer već dugo sam u ženskom nogometu i u nogometu i ne vidim tu nekakvu razliku osim fizikalije koja je uočljiva između muškarca i žene, ali jednako može igrati i djevojčica i dječak. Iva, evo, okupili smo se danas na turniru Živim svoj san u organizaciji zaklade Nema predaje i ŽNK Dinamo Zagreb kao i GNK Dinamo Zagreb. Koje poruke su poslane, kako je turnir protekao i hoće li biti ovakvih turnira još u budućnosti? Pa evo, drago nam je što smo kao zaklada podržali ŽNK Dinamo u ovom turniru Živim svoj san. Osnovni cilj je bio nekakav promocija ravnopravnosti spolova, znači djevojčica i dječaka, suzbijanje diskriminacije i promocija prije svega jednakosti. Na turniru su sudjelovali i djevojčice i dječaci u kombiniranim momčadima, što je najvažnije. Poslala se jedna poruka zapravo da različitosti u bilo kojem smislu nisu bitne, nisu ključne. Djevojčice mogu jednako dobro igrati nogomet kao dječaci i jako je važno poticati što više takvih akcija, turnira, da zajedno zapravo pokušamo raditi na promociji ravnopravnosti spolova.